Gospodine s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme, reče Isus, ovce moje slušaju glas moj, ja ih poznajem i one idu za mnom. Ja im dajem život vječni, te neće propasti nikada i nitko ih neće ugrabiti iz moje ruke. Otac moj koji mi dade veći od svih i nitko ih ne može ugrabiti iz ruke očeve. Ja i otac jedno smo. Riječ Gospodnje. Slava tebi, Kriste. Lea. Marko. Antea. Franco. Lana. Tim. Bruna. Gabriela. Mihajla. Sara. Doris. Gabriel. Petre. Matea. Matej. Ivane. Drago. Luka, Jure. Toma. Andrea. Egon. Iva. Marta. Mario. Nikola. Valentina. Josipa. Matej. Toni. Nikolina. Antonija. Mija. Vijenac je tu. Luči. Marine. Draga djeco, jednog dana u ovoj ili nekoj drugoj crkvi, kada je svećenik pitao vaše roditelje koje će ime dati svom djetetu, onda je u crkvi odjeknulo ovo vaše ime. U toj vjeri vaši roditelji su vas krstili, zazvali su kupalj krštenja u vaš život. Pomalo ste rasli, išli u vrtić, potom u školu, prvi razred, drugi razred, treći razred koji dolazi pomalo kraju. I u trećem razredu započeli smo ovo naše putovanje u kojem smo na različite načine pripremali se za današnji dan. Dan u kojem ste jutros, vjerujem, radosni, puni uzbuđenja, obukli ovu bijelu haljinu i došli ovdje u crkvu sa istim svojim roditeljima, u zajedništvu svoje članova obitelji, u radosti, uzbuđenju, nestrpljivosti. A vidite, to ime koje nosite može biti ime vašeg djeda, vaše bake, vašeg strica, strine, ujca, ujne, prijatelja, znanca, ali to ime davno prije nego što ste svojim prvim otkucajem srca svojoj majci dali do znanja da ste tu, to ime je Bog upisao u dlan svoje ruke. To ime na koje se odazivate, ime je koje je Bog s posebnom pozornošću, imajući u vidu vas, svoju ljepotu, dragost, ponos svoje obitelji, s tim imenom Bog želi ovome svijetu najljepše. Ne samo danas na prvu pričest, ne samo onaj lijepi dan kad ste se krstili, nego
dao Bog i u danu vaše krizme, dao Bog u danu mnogih novih svečanosti. Vidite, draga djeco, danas se i u našem narodu obilježava u današnjem danu dan vaših majki. Radost vaših majki ste upravo vi. Danas i crkva govori o duhovnim zvanjima. U budućnosti radosti možda netko od vas, dragi djevojčice, bude, nadam se, buduća majka. Koliko god to zvuči sada pomalo nemoguće. Ali vjerujem da još barem netko od vas ima negdje u kutu svoju malu bebu gdje igrate ulogu mame. Dao Bog da jednog dana to bude. Možda od vas, dragi djevojčice, ili vas, dragi dječaci, bude netko svećenik, časna sestra, redovnik, iako i to može zvučati malo prebrzo govoriti. Možda. Ali ono što je najbitnije, već sada ste vi radost svojih roditelja. Već sada ste vi radost naše zajednice. Već sada ste vi radost čitavog neba. Znate ko se danas posebno veseli vašoj pričesti? Vaš anđeo čuvar, koji je tako radosno u petak i u četvrtak, naravno, bio prisutan u vašoj ispovjedi. Što smo ono rekli kada se lijepo ispovjedimo? Što naš anđeo čuvar od oduševljenja učini? Yes! Raduje se. Ja vjerujem da u trenucima kad nešto dobro napravite i vaši roditelji učine yes, ili im prođe suza kroz oko, u ponosu i radosti. Zato s velikom pažnjom čitava zajednica se pripremala za ovaj vaš današnji dan. Ako se sjećate kad smo ono prije Božića ovdje imali vaše predstavljanje, tada su na ulazu u crkvu u košari bila vaša imena. Mnogi su članovi naše zajednice birali ili pronašli vaše ime i u svoje molitve stavili vaš život. Neki vas i danas prate molitvom. Neki i danas Bogu zahvaljuju, iako vas možda ne poznaju, što ste danas prvopričesnici. I to je velika važnost. To je velika radost. To je velika važnost ne samo danas, nego uvijek. Bijele kanine vam prekrasno stoje. Vjenčići, drage curice, vam prekrasno stoji. Križić oko vrata, kakav ima i Sveti Otac Papa, vam prekrasno stoji. Svijeća vam pokazuje tko ste i što ste. Kasnije ćete dobiti uspomen, molitvenik i krunicu, u kojem ćete daljnjim hodom ono što danas obećavate potvrditi u svojoj vjernosti. No i svake nedjelje ova crkva se veseli vašom prisutnošću. Svakog blagdana, sada kao i dionike ovog euharistijskog stola, crkva vas prima s velikom radošću. Na taj način budite i ostanite blago Božije. Živjeli. Amen.